u nedjelju. Ilahije u Bosni i Hercegovini kaside se učile, pa mogu reći, stoljećima. Ovoga puta sa vama i nama je grupa solista Ašik. Mi ovo što radimo, radimo zbog toga da inspirišemo. Ne propustite okrijepiti dušu njihovim muzičkim interpretacijama. To što jednostavno nas kao spojilo zaprave, ta ljubav koju mi osjećamo prvenstveno, i uz Božju pomoć mi očigledno nju lijepo prenosimo na te naše slušalce.